U zanimanjima u kojima dominantno rade žene. U tom smislu danas su sa mnom predstavnice Sindikata pravosudnih djelatnica i namještenica Republike Hrvatske i ona će vam prvo reći nešto o aktualnom štrajku, njihovim problemima i trenutnom stanju s pregovorima. Dobar dan, ja sam Marija Paun, sudska službenica, jedna od mnogih u ovoj našoj državi koja je zaposlena i radi, ali od svoga rada ne može uzdržavati svoju obitelj. Radim na sudu i desetljećima već imam jako nisku plaću, ne samo ja, nego sve moje kolege i kolegice. Mi iz sustava pravosuđa nemamo dodatke na plaću, imamo golu plaću, tako da kod nas su plaće od 500 do 700 eura. 700 eura imaju službenici koji rade već pred mirovinu koju su. Naše priče su, većina nas u pravosuđu su žene, 85%, i naše priče su nešto što bi se možda puno ljudi u ovoj zemlji moglo s time poistovjetiti. Ja recimo imam kolegicu koja je prošla kemoterapiju i ima 270 eura plaću jer je bila na bolovanju, ona je se vratila na posao, mada se nije skroz izliječila jer od toga živjeti ne može. Svi mi koji radimo svoj posao odgovorno i volimo svoj posao, međutim došli smo do te točke da smo svoja prava odlučili tražiti u štrajku. U štrajku smo već 39 dana i nismo do sada polučili nikakvo razumijevanje od onih koji bi trebali reagirati na ovu našu situaciju. Mi ćemo u našim zahtjevima nećemo odustati, mi smo u tome odlučni zato što mi jednostavno nemamo što izgubiti. Od ove plaće s kojom radimo, s kojom živimo, nažalost nismo više sposobni raditi ono što nama Ustav garantira, a to je uzdržavati i sebe i svoju obitelj. Evo, Iva Bonča, predstavnica Sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika. U ovaj štrajk smo ušli zbog silnog i velikog nezadovoljstva naših ljudi u tijelima sudbene vlasti i državnom odvjetništvu koje traje već dugi niz godina zbog potplaćenosti u odnosu na druge dijelove državne službe. Nažalost, ovaj štrajk traje i dalje, unatoč brojnim prijetnjama koje smo dobili od strane vlade i izraženom nerazumijevanju. Činjenica je da su u ovom dijelu državne službe uglavnom zaposlene žene i da kad vi žene imaju manje plaće u odnosu na muške, tada možemo reći da se radi o posrednoj diskriminaciji, zato jer u tom dijelu državne službe plaće nisu dostatne za dostojanstven život. Tu su nas znale u pravnu službu zvati žene sa različitim problemima, primjerice rade prekovremeno, za taj prekovremeni rad dobiju neznatnu naknadu, odnosno plaću uvećanu, možda dobijete na ruke nekad 35 kuna, 40, to je satnica prekovremenog rada koja vam dođe na ruke, dakle ispod 50 kuna za nešto što radite prekovremeno. A vi dalje vas čekaju problemi u vašem životu, vi za taj iznos ne možete naći nekoga da vam čuva djecu, dakle i vas čeka još obiteljski život dalje doma, a tu niste adekvatno plaćeni. Tako da, eto, tražimo dostojanstveni život tih ljudi, mahom žena koje rade u pravosuđu. Kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova doista ne mogu gledati kako ova vlada sustavno gazi ženska radna prava, kako se žene u pregovorima podcjenjuje, vrijeđa, omalovažava, štoviše čak im se i prijeti, jer se očito smatra da ne samo da žene imaju neka radna prava, nego da one nemaju pravo boriti se za bolje plaće kao i svi ostali građani Republike Hrvatske. Zbog navedene neizdržive situacije u kojoj smo svi taoci loših odluka resornog ministarstva i Andreja Plenkovića, tu prvenstveno mislim na građane Republike Hrvatske koji ne mogu doći do pravde koja im je nužna za nastavak njihovog života zbog trenutnog kolapsa sustava, danas upućujem otvoreno pismo Andreju Plenkoviću. Premijeru Plenković, gdje vam je nestalo europsko lice? Prestanite se ponašati kao šef partije koji misli da žene moraju raditi dvostruko više za duplo manje novaca i dajte našim zapisničarkama i probacijskim službenicama plaće kakve zaslužuju. Ne tako davno donosio se Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Budući da je cilj dokumenta bio dobiti europske novce, Europska unija je propisala da stavke za koje se izdvajaju sredstva doprinesu i ravnopravnosti spolova u navedenim područjima. Plenkovićeva vlada taj je uvjet previdjela, a tek nakon našeg upozorenja stihijski su prosoli ključne riječi po nacionalnom planu, valjda kako ih Europska unija ne bi penalizirala jer ne ostvaruju njezine proklamirane ciljeve. No tim je dokumentom ova vlada ipak, barem deklarativno, stala uz ravnopravnost spolova. Stoga vas, gospodine Plenković, pozivam da sukladno onome na što ste se sami obvezali, da svoje progresivne stavove, za koje ne sumnjam da se njima dičite u društvu Ursule von der Leyen, dokažete i u hrvatskoj praksi. Naime, javnost već više od mjesec dana potresa najdulji štrajk ikada, onaj pravosudnih službenika i namještenika. Budući da je njihov društveni status daleko ispod onoga sudaca, očito niste pronašli shodnim da im posvetite dužno vrijeme, pa i za njih odriješite našu kesu i date im plaće kakve zaslužuju. Tim povodom, kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, javnost želim upozoriti na još jednu dimenziju ovog štrajka. Gledajući gotovo svakodnevno lica štrajkaša, jeste li primijetili da su to mahom žene? Naime, čak 85% pravosudnih službenika i namještenika su žene, i to većinom iznad 45 godina. Njihove su plaće na razini minimalca, što je potpuno neprihvatljivo s obzirom na važnost i opseg posla koji obavljaju. Iz navedenih razloga mladi se ne javljaju na natječaj, pa onaj dodatni dio posla pada na leđa i onako već preopterećenih namještenica i službenica. Posljedica svega je da sudovi ne funkcioniraju, a građani pravdu ne dočekuju. Isto tako, što javnosti možda i nije toliko poznato, i potplaćene probacijske službenice, koje ministarstvo također ne želi primiti, mahom su žene. Probacijski poslovi su visokog rizika koji sadrže stalan i neposredan kontakt s počiniteljima kaznenih djela. Taj posao u Hrvatskoj obavlja 86% stručnog osoblja ženskog spola. Unatoč tome, njihov status nije izjednačen sa statusom zatvorskih službenika, mahom muškaraca koji obavljaju slične poslove, zbog čega im je nužan dodatak od 25%. Cjelokupna priča o razvoju ženskih prava daleko je od emancipacijskog idealizma kakvim se često želi romantizirati u javnosti. U fokusu je zapravo bila borba i potreba za novom radnom snagom potaknuta industrijalizacijom. Žene, sretne što su izborile ikakvo zaposlenje, pristajale su na izrazito loše radne uvjete samo da bi osigurale barem minimum svoje materijalne neovisnosti. Isto tako, u vrijeme socijalizma prava žena bila su samo nominalna, a služila su kako bi tim progresivnim licem vladajuće strukture prikrile stvarnost svoje autokratske politike. Tako su u tvornicama uglavnom radile žene, a rukovodeći kadar mahom su bili muškarci s partijskom knjižicom. Danas, desetljećima kasnije u demokratskoj Hrvatskoj, na hrvatskim sudovima vi nastavljate taj trend, za razliku od sudaca Vrhovnog i Ustavnog suda, najlošije plaćene operativne poslove na leđima gotovo isključivo nose žene, a vi odbijate materijalno unaprijediti njihov status. Unatoč čestoj zlouporabi borbe za ženska prava, u svrhu dehumanizacije političkih neistomišljenika, onih interesnih skupina koje su žensko pitanje shvatile kao vlastitu kasicu prasicu, ne smijemo odustati od borbe za ravnopravnost žena u situacijama kada je ona doista opravdana. U slučaju borbe za materijalna prava sudskih službenica i namještenica te probacijskih službenica, nepravda je očita. Stoga vas, premijeru Plenković, pozivam da se ne ponašate kao šef partije koji misli da žene moraju raditi dvostruko više za duplo manje novaca i date našim zapisničarkama i probacijskim službenicama plaće kakve zaslužuju.